Lijep pozdrav svima, ja sam Toni Milun i dobrodošli na Instrukcije TV. Pripremamo se za prvi ispit znanja. Što ćemo sve ponoviti? Prikazivanje razlomaka na brojevnom pravcu. Potom uspoređivanje razlomaka i osnovne računske operacije s razlomcima. Imaćemo i problemske zadatke s tekstom. Biće zadatak za učenike i roditelje, ovog puta vrlo težak. Biće i zadatak s natjecanja i za kraj domaća zadaća. Na početku prvi primjer, brojevni pravac. Koji su brojevi pridruženi istaknutim točkama na brojevnom pravcu? Ovoj točki je pridružen broj 0, ovoj točki broj 1. Pitanje je koji su brojevi pridruženi točkama D, G i F na ovom prvom pravcu? Kao što vidimo, tu su tri zadatka. Idemo zadatak po zadatak. Ako su tu tri točke, znači li to da se, tu radi o trećinama? Odgovor je ne. Idemo vidjeti s ovim točkama na koliko smo jednakih dijelova podijelili jediničnu dužinu. Znači ona koja je počela ovdje od točke koja je pridružen broj 0 do one točke gdje je pridružen broj 1. Znači jedan dio, drugi, treći, četvrti. Znači na četvrtine. Što znači? Da smo ovoj točki D pridružili broj 1/4. Ovdje 2/4. A ovoj točki 3/4. Samo malo, hoćemo li ostaviti baš sve ovako? 2/4 je razlomak koji se može skratiti sa 2. Brojnik i nazivnik dijelimo s 2 i pišemo 1/2. Sad je riješen zadatak. U B zadatku ovoj točki je pridružen broj 0, ovoj točki broj 1. Izbrojimo na koliko jednakih dijelova smo podijelili tu jediničnu dužinu. Na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dakle, na osmine. Ono što je bitno, ne brojimo točke, nego cijele dijelove dužine. Imamo 8. Dakle, točki C smo pridružili broj 1/8. Točki D 2/8. Hoćemo li pisati 2/8? Ja ću sad te brojke neke spisati sa strane. Pogledajmo 2/8. Možemo li skratiti s 2? Možemo. I dobijemo 1/4. Dakle, ovo je 1/8, 2/8, 3/8. Ne može se skratiti, pa odmah pišemo 3/8. Točka G su 4/8. Uočavate li da možemo 4 i 8 kratiti s koliko? S 4. Pa dobijemo u brojniku 1, a u nazivniku 2. Dakle, 1/8, 2, 3, 4. Točki I smo pridružili broj 5/8. Ne može se kratiti, pa smo ga odmah tu upisali. 6/8, na pamet. 6/8. 6 podijelimo s 2, dobijemo 3, a 8 podijeljeno 2 je 4. I točki J smo pridružili broj 7/8. I ostaje treći pravac. Jedinična dužina je počela tu, završila je tu. Na koliko jednakih dijelova smo je podijelili? Prvi dio, drugi dio, treći. Radi se o trećinama. Točki C smo pridružili broj 1/3. Znači od 0 uvijek brojimo prvi dio, znači 1/3. Drugi dio, dakle 2/3. 3/3. Točki G 4/3. Ili smo mogli reći koliko je to cijelih? 1/1 i još 1/3. I jedan i drugi odgovor su ispravni. Ovdje je 5/3. Točki F još 1/3, to je 6/3. Hoćemo li tako pisati? 6/3 je 2. Znači, točki F smo pridružili prirodni broj 2. Kad dodamo još 1/3, možemo pisati na dva načina. Ili 7/3 ili 2/1. Točka H je ili 8/3, jer smo dodali još jednu, ili na 2 smo dodali još 1/3, pa je to 2/2. Riješen prvi primjer. Dalje u nastavku ćemo imati obrnuto. Dobit ćete brojeve koje ćete morati pridružiti točkama pravca na malo jednom kompliciranijem slučaju.
a u drugom primjeru usporedit ćemo nekoliko razlomaka. Što znači usporediti? Staviti znak manje, veće, jednako, pa da vidimo. 3/5 ili 4/5? Sjetimo se, 3/5. Znači jednu cjelinu smo podijelili na 5 jednakih dijelova i uzeli smo 3 takva dijela. To su 3/5. 4/5, znači cjelinu smo podijelili na 5 jednakih dijelova i uzeli smo 4. 1, 2, 3, 4. Što je više? Više smo označili ovdje kod 4/5. Pa kažemo da je 3/5 manje od 4/5. Svaki put kad imamo razlomke s jednakim nazivnicima, veći je onaj čiji je brojnik veći. U B slučaju imamo razlomke s jednakim brojnicima, ali nazivnici su različiti. Ovdje ide obrnuto. Tamo gdje je veći nazivnik, 13 je veći od 11, taj razlomak je manji. Znači, ako je ovo veće, nazivnik je veći, onda je cijeli razlomak manji. Zašto? Jer ovo znači da smo podijelili na više dijelova, pa su te 13-tine su manje od 11-tina. Što ako imamo ovako neki slučaj, razlomke koji nemaju jednak ni brojnik ni nazivnik. Osim toga, ovo je mješoviti. Pa idemo vidjeti. Evo, ja ću prepisati ovdje 25 šesnaestina. Uspoređujem s jednim cijelim i 13 kroz 24. 1 puta 24 je 24 i 13 je 37. I 37 20 četvrtina. Niti su brojnici isti, niti su nazivnici isti. Jedan od načina je svesti ih na zajednički nazivnik. Jer je najlakše kad su nazivnici jednaki. Pa ćemo odrediti od 16 i 24 koji je njihov najmanji zajednički višekratnik. Dijelimo i 16 i 24 sa istim djeliteljem. Oba su djeljiva s 2. 16 dijeljeno 2 je 8, 24 dijeljeno 2 je 12. Može li još sa 2? Može. 8 dijeljeno 2 je 4, a 12 dijeljeno 2 je 6. Mogu li se još podijeliti sa 2? Mogu. 4 dijeljeno 2 je 2, a 6 dijeljeno 2 je 3. Kad imamo dva broja, možemo ovdje stati. I množimo 2 puta 2 puta 2 puta 2 puta 3. To je njihov najmanji zajednički višekratnik. Što dobijemo kad pomnožimo? 2, 4, 8 puta 6 je 48. Dakle, i jedan i drugi nazivnik ćemo prikazati u obliku razlomka. Oba razlomka prikazujemo u obliku razlomaka sa nazivnikom 48. 16 smo množili sa 3 da bismo dobili 48, pa ćemo i brojnik 25 množiti sa 3 dobiti 75. 24 smo množili sa 2 da bismo dobili 48, pa ćemo i brojnik sa 2 i dobili smo 74. Vidimo, nazivnici su jednaki, sada uspoređujemo brojnike. 75 je veći od 74, što znači da je ovaj lijevi razlomak veći od desnog. Evo ga, riješen zadatak. A u primjeru 3 ponavljamo osnovne računske operacije s razlomcima. Zbrajanje, oduzimanje, množenje, dijeljenje. Krenimo redom. 5/6 plus 3/8. Trebamo prvo naći zajednički nazivnik. Znači, ne možemo zbrojiti 5 plus 3 i reći da je to 8, a 6 plus 8 14. Neki od vas to rade posve krivo. 6 i 8 tražimo zajednički nazivnik, idemo na pamet, pošto nisu veliki brojevi. To je svakako višekratnik i od 6 i od 8. Amo krenuti od većeg. 8 puta 2 je 16, ali 6 nije djelitelj od 16. 8 puta 3 je 24. 24 se može podijeliti i sa 6 i sa 8. Pa pišemo zajednički nazivnik 24. I dijelimo. 24 dijeljeno 6 je 4. 4 puta 5 je 20. Prepišemo znak plus. 24 dijeljeno 8 je 3 i puta 3 je 9. Zbrojimo izraz u brojniku. 29 su 29 kroz 24. Budući da je brojnik veći od nazivnika, tada je i ovaj razlomak veći od 1. 29 dijeljeno 24 je jedno cijelo. 1 puta 24 je 24 i do 29 je ostalo još 5, 20, 40. Pogledamo možemo li skratiti 5 kroz 24. Ne možemo, zadatak riješen. Oduzimanje.
isti princip kao zbrajanje. Svodi se na zajednički nazivnik. Budući da smo mi to sve gore već napravili, samo ćemo prepisati. Nazivnik je 24, samo što sada nije 20 plus 9, nego 20 minus 9. Oduzmemo 11 kroz 24 i to je to. Kratit se ne može, riješen zadatak. C, množenje, najlakše. Kod množenja lijepo množimo brojnik i brojnik i pišemo na mjesto brojnika, a nazivnik i nazivnik na mjesto nazivnika. Naravno, prvo ide razlomačka crta. I kod množenja se može prvo kratiti. Unakrsno, jedan brojnik, jedan nazivnik. Evo ga, 6 i 3 se baš mogu pokratiti s 3. 3 dijeljeno 3 je 1, a 6 dijeljeno 3 je 2. Može li 5 i 8? Ne može. Nemaju zajedničkog djelitelja. Mi bismo mogli kratiti brojnik i nazivnik od istog razlomka. To se isto može. 1 i 8 nemaju zajedničkog djelitelja, niti 5 i 2. I pišemo. Brojnike množimo. 5 puta 1 je 5. Nazivnike množimo. 2 puta 8 je 16. Može li se skratiti? Ne može. Riješen zadatak. Grešku još koju znate činiti kod zbrajanja, da kratite 3 i 6, jer 3 i 6 su dijeljivi s 3. Ali ako je računska operacija zbrajanja, oduzimanja ili dijeljenja, ne možemo kratiti. Krati se isključivo kod množenja. Idemo dalje. Dijeljenje. 5 šestina dijeljeno 3 osmine. 6 i 3 ne smijemo kratiti. Dijeljenika prepišemo, 5 šestina, i pretvaramo dijeljenje u množenje, tako da množimo sa recipročnom vrijednošću od djelitelja. Recipročna, mijenjamo mjesta brojniku i nazivniku. Recipročna vrijednost od 3 osmine je 8 trećina. Sada vidimo možemo li dijeliti. 6 i 8 možemo sa 2. 8 dijeljeno 2 je 4, a 6 dijeljeno 2 je 3. Koliko smo dobili? U brojniku množimo 5 i 4, što je 20, a u nazivniku 3 i 3, što je 9. Skratiti se više ne može, jer tu smo već kratili, ali se može zapisati u obliku mješovitog broja. Ostavljam vama, to je 2 cijela i još nekoliko devetina. Dovršite sami. Zbrajanje razlomaka i prirodnih brojeva nije nikakav problem. Svaki prirodni broj razlomak s nazivnikom kolikim? 1. Znači, zamislimo da je tu broj 1. Zajednički nazivnik od 3 i 1 je 3. 3 dijeljeno 3 je 1 i puta 5 je 5. Prepišem računsku operaciju zbrajanja. 3 dijeljeno 1 je 3 i puta 2 je 6. Dobili smo 5 plus 6. U brojniku 11, a nazivnik 3 prepišemo. Brojnik je veći od nazivnika, dakle razlomak je veći od 1. Prikazujemo ga u mješovitom obliku. 11 dijeljeno 3 je 3 cijela. 3 puta 3 je 9 i do 11 su još ostale 2 trećine. I za kraj, množenje, razlomak i prirodan broj. Opet, prirodan broj ima nazivnik 1. Može li se skratiti 2 i 3? Ne mogu, jer nemaju zajedničkog djelitelja. Pa množim 5 puta 2 je 10, a 3 puta 1 je 3. Prikažemo ga u obliku mješovitog broja, jer je brojnik veći od nazivnika. Možemo se poslužiti primjerom E. 11 trećina je 3,2 trećine. Ovdje imam 10 trećina, što je za jednu trećinu manje, pa je rješenje 3 cijela i ne 2 trećine, nego rekao sam za trećinu manje, dakle i 1 trećina. To je to. Dobit ćemo još zadatak za učenike i roditelje, kojeg ćemo u nastavku i riješiti. I na kraju ovog uvodnog dijela, zadatak za učenike i roditelje. Tko će prije? Ovog puta malo teži primjer, mogao bi slobodno biti na natjecanjima. Pogledajmo kako glasi. Od 5 sedmina kilograma šećera, prvi dan je prodano 5 sedmina te količine, a drugi dan 5 sedmina ostatka. Koliko je šećera prodano u ta dva dana? Izraženo u kilogramima. Potrudite se samostalno riješiti ovaj zadatak, ako znate, svaka čast. Rješenje bi trebalo izaći 225 kroz 343 kilograma. Ako ne ide, u nastavku pogledajte kako sam ga ja riješio. Ovog puta krećemo s najtežim zadatkom. Nemojte se pripasti, nego hrabro naprijed.
Od 5 sedmina kilograma šećera, prvi dan prodano je 5 sedmina te količine, a drugi dan 5 sedmina ostatka. Koliko je šećera prodano u ta dva dana izraženo u kilogramima? Pa da vidimo. Ukupno je bilo 5 sedmina kilograma šećera i prodano je 5 sedmina količine. Znači 5 sedmina od 5 sedmina kilograma. Od, riječ ovdje koja računska operacija? Množenje. Znači, prvi dan koliko je prodano? 5 sedmina od 5 sedmina kilograma. Množimo. 5 puta 5 su brojnici. 25. 7 puta 7 je 49. Odgovor da je prvi dan prodano 25 kroz 49 kilograma. E sad, koliko je prodano drugi dan? To je malo komplicirano. Drugi dan je prodano 5 sedmina ostatka. Prvo moramo izračunati koliki je to ostatak. Da vidimo. Znači imamo ostatak je. A ako smo na početku imali 5 sedmina kilograma, od toga trebamo oduzeti koliko smo prodali prvog dana. A to je 25 kroz 49 kilograma. Svešćemo na zajednički nazivnik. 7 i 49 imaju zajednički nazivnik 49. 49 dijeljeno 7 je 7 i puta 5 je 35. Minus 49 dijeljeno 49 je 1 i puta 25 je 25 i sve to će biti kilogram. Kad u brojnik oduzmemo 35 i 25 dobijemo 10 kroz 49 kilograma. Dakle, nakon što smo prvog dana prodali ovoliko kilograma, ostalo je ovoliko. Nije sve prodano drugog dana. A drugog dana je prodano 5 sedmina ostatka, znači 5 sedmina od ove vrijednosti. Znači, drugog dana je prodano 5 sedmina puta ovo, jer to je 5 sedmina od ovoga. Znači puta, znači ovaj razlomak 10 kroz 49. Množimo 5 puta 10. Zapravo prvo gledamo možemo li kratiti. 10 ne možemo sa 7, niti 5 sa 49. Ne možemo ni 10 49, ni 5 i 7. Množimo. Brojnik puta brojnik je 50. Znate šta, da ne bi bilo ovako zabune, evo ga, prvi dan, drugi dan. A 49 puta 7 je 343. Znači, drugog dana je prodano 5 sedmina od 10,49 kilograma. Dakle, drugog dana je prodano 50 kroz 343 kilograma. Pitanje, koliko je šećera prodano u ta dva dana? Sad je već jednostavno. Prvog dana je prodano 25 kroz 49 kilograma. Drugog dana je prodano 50 kroz 343 kilograma i moramo te dvije vrijednosti zbrojiti. Znači, 25 kroz 49 plus 50 kroz 343. Tražimo najmanji zajednički nazivnik. 343 smo upravo dobili da smo pomnožili 49 sa 7. Znači da je 343 višekratnik od 49, jer 343 dijeljeno 49 je 7. Množim sa 25, dobijem 175. Plus, prepišem, 343 dijeljeno 343 je 1 i puta 50 je 50. Jednako je, pišem razlomačku crtu i završavam zadatak. Nazivnik se prepiše, a brojnik zbrojimo. 175 plus 50. Trebamo odgovoriti na pitanje rečenicu. Znači, vi samostalno pišete. U ta dva dana prodano je 225 kroz 343 kilograma šećera. Riješen zadatak. A drugi zadatak je brojevni pravac. Na brojevnom pravcu prikaži točke koje su pridružene razlomcima. Jedna polovina, tri četvrtine, tri polovine, pet osmina i pet četvrtina. Nigdje ne piše kolika mora biti duljina naše jedinične dužine. Bilo bi lakše da je zadano, no ako nije, da bismo jednostavnije prikazali ove vrijednosti,
gledamo nazivnike 2, 4 i 8 i tražimo njihov zajednički višekratnik. Njihov zajednički višekratnik od 2, 4, 8 i 8, što znači da bi bilo najzgodnije da je jedinična dužina duga 8 cm ili 8 kvadratića u vašoj bilježnici ili možda neki broj koji je dvostruko manji ili veći, 4 ili 16, jer je tada lakše dijeliti i naći osmine. Najzgodnije je da bude 8 nečega. I još moramo baciti pogled na razlomke i vidjeti koji je to najveći razlomak, jer nama na brojnom pravcu moraju stati svi ovi razlomci. Jedna polovina, kako je brojnik manji od nazivnika, to je on manji od 1. 3/4 također. 3/2 je 1,1. Znači, između 1 i 2. 5/8 je manji od 1, a 5/4 je 1,1. Znači, najveći broj je 1,1. Što znači da ja mogu uzeti jediničnu dužinu da bude duljine 8 cm. Da vidimo. Tu sam postavio nulu, a točki koja je udaljena 8 cm ću pridružiti broj 1. Zašto je ovo zgodno 8 cm? Jer svaki centimetar će predstavljati jednu osminu. Znači, ovako, sad ću ja to lijepo naglasiti ovdje. 1/8, 2/8, 3/8, 4/8, 5/8, 6, 7, 8/8. Po potrebi idem i dalje. Znači, ovdje je 1, mogu zaokružiti. Ovako, još 1 cm, to je 9/8, 10/8, 11, 12 i tako dalje. I sada lijepo idemo gledati. 1/2. Gdje je 1/2 između 0 i 1? Možemo na dva načina. Možemo vidjeti da je udaljenost od točaka kojima sam pridružio brojeve 0 i 1 8 cm, pa je polovina na 4. Evo, ovoj točki je pridružen broj 1/2. Ili drugi način, da 1/2 proširim da nazivnik bude 8, jer sam ovu jediničnu dužinu lijepo podijelio na 8 dijelova. 2 puta koliko je 8? Puta 4, pa i brojnik 1 mora množiti sa 4. Dobit ću 4/8. Brojim 1/8, 2, 3, 4/8 je 1/2. Ovoj točki je pridružen broj 1/2. Isto tako 3/4 mogu proširiti do osmina. Ako nazivnik pomnožim upravo sa 2, dobit ću 8, što znači da i brojnik moram pomnožiti s 2. 3 puta 26 i brojim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovoj točki je pridružen broj 6/8, odnosno 3/4. Drugi način je da ovu jediničnu dužinu, koja je duga 8 cm, podijelim na četvrtine. Znači da će svaki dio imati 8 dijeljeno 4 je 2, po 2 cm. Znači, 1/4 su ova 2 cm. Tu je 2/4, 3/4. 3/2 je mješoviti broj. Zapravo, može se zapisati u obliku mješovitog broja. 3 dijeljeno 2 je 1, 1 puta 2 je 2 i do 3 je još 1/2. Znači, tu je 0, tu je 1/2, ona ima u sebi 4/8. Još 4/8, to je 1 cijelo. Još 4 takva dijela, ovoj točki pridružujem broj 3/2. Još su ostala dva broja, 5/8. Vrlo jednostavno, budući da smo na početku jediničnu dužinu podijelili na 8 dijelova, 5/8, znači do točke koje sam pridružio broj 5/8, dođem brojeći jednostavno 5 takvih osmina. 1, 2, 3, 4, evo ga, 5/8 je tu. I 5/4. Rekli smo da su četvrtine, znači od 0 do 1, svaka četvrtina je 2 cm. Znači 1/4, 2, 3, 4/4, to je 1, to je jasno. Evo. 5/4 je tu. Na drugi način, vi ste mogli razlomak 5/4 proširiti tako da mu nazivnik bude 8, dobili biste 10/8 i lijepo brojite sve centimetar po centimetar, jer svaki centimetar je bila osmina. Evo ga, riješen zadatak. Nadam se da je ovo sasvim u redu i da ste naučili prikazivati brojeve
na brojevnom pravcu. U trećem zadatku ćemo usporediti brojeve tako da ih poredamo od najmanjeg prema najvećem. Ti brojevi ili razlomci su 5 trećina, 3 polovine, 2,3 desetine, 1 šestina, 3 četvrtine, 0,5 desetinki, ubacili smo jedan decimalan broj, i 1,1 petine. Kako uspoređivati razlomke? Najjednostavniji način da ih sve svedemo na isti zajednički nazivnik. Pa idemo odrediti koji su to zajednički nazivnici od ovih naših nazivnika. No, prije toga, što bi bilo zgodno? 2,2 trećine mješoviti broj. Pa idemo ga zapisati u obliku i 3 desetine. Što sam ovo napisao? Evo ovdje ću 2,3 desetine. Idemo ga zapisati u obliku razlomka. 2 puta 10 je 20 i 3 je 23 desetine. Dobro. Imamo decimalni broj 0,5 desetinki. Sjećate se kako se decimalni broj prikazuje u obliku razlomka. Gledamo koliko imamo decimalnih znamenki, znači desno od decimalne točke. Jedna znači da je u nazivniku broj s jednom nulom. Da su bile dvije, bile bi dvije nule. Znači s jednom nulom je 10. I gore prepišemo broj 5. 5 desetina, možemo li mi to skratiti? Možemo, sa 5 i dobijemo jednu polovinu. E sad imamo nazivnike 3, 2, to je 10, 6, 4, 2 i ovdje još imamo 1,1 petina. 5 prepišemo nazivnik, 1 puta 5 je 5 i ovaj 1 je 6. Bilo bi zgodno sada prepisati ponovo sve te brojeve radi toga što smo neke prikazali u drugom obliku. I to točno da budu jedan ispod drugoga. 3 polovine, ostalo 3 polovine. 2,3 desetine su 23 desetine. 1 šestina je ostala 1 šestina. Vidite, potpisujemo ih jednog ispod drugog. 3 četvrtine. 0,5 desetinki u obliku razlomka je 1 polovina. 1,1 petina u obliku razlomka 6 petina. Idemo sada tražiti zajednički višekratnih od svih ovih nazivnika. I jedno pravilo. Ako je, recimo, 10 višekratnik od 2, onda 2 ne moramo posebno tu pisati. Znači, i vidimo ovo. 6 je višekratnik od 3. Znači, 2 i 3 čak ne moramo pisati. Možemo pisati 10, 6, 4, 5. Ukoliko imamo više od 2 broja, tada moramo dijeliti sve ove brojeve sa nekim prostim brojevima sve dok ne dođemo do jedinice. Krenimo s brojem 2. 10 dijeljeno 2 je 5, 6 dijeljeno 2 je 3, 4 dijeljeno 2 je 2, a 5 nije dijeljiv s 2, pa ostaje 5. Može li se još netko od njih podijeliti s 2? Može, tu je dvojka. Pišem tu 2. 5 nije dijeljiv s 2, pa ostavljamo ga kao 5. 3 također nije dijeljiv s 2, ostaje 3. 2 je dijeljiv s 2, dobijemo 1. Odlično. Treći stupac je riješen. 5 dijeljeno 2 ne može, ostaje 5. Dalje, netko od njih se sigurno još može podijeliti s 3. Evo ovaj broj. Jesmo li sad morali s 3 ili smo mogli sa 5? Mogli smo prvo sa 5, pa poslije sa 3. To je poslije sve jedno, ali nekako je uobičajeno krenuti od najmanjih brojeva. 2, 3, 5 i tako dalje. Jel tim redom ići? 5 dijeljeno 3 nije dijeljivo. Ostaje 5. 3 je dijeljiv s 3, dobili smo 1. U trećem stupcu jedinica je već jedinica, ne trebamo ništa činiti. I 5 se ne može podijeliti s 3, ostaje 5. I za kraj ove dvije petice ćemo još podijeliti s brojem 5. 5 dijeljeno 5 je 1, tu je jedinica već postignuta, tu je jedinica u ovom stupcu i 5 dijeljeno 5 je 1. Najmanji zajednički višekratnik ovih brojeva je umnožak ova četiri broja. 2 puta 2 puta 3 puta 5. Kod množenja koristimo svojstva asocijativnosti i komutativnosti, što znači da množimo onako kako nam najviše odgovara. 5 puta 2 je 10 i najlakše množiti s 10. A 3 puta 2 je 6, znači 6 puta 10 je 60. Sve ove brojeve, razlomke, možemo prikazati u obliku razlomaka s nazivnikom 60. Pa idemo ih sve lijepo pisati.
5 trećina. 3 smo s koliko pomnožili da bi došli do 60? Sa 20, pa onda i brojnik 5 moramo množiti sa 20. 5 puta 20 je 100. S 2 smo s koliko množili da dođemo do 60? Možemo mi to i brže. 60 dijeljeno 2 je 30. Znači sa 30 smo množili, pa i brojnik 3 moramo sa 30, pa je to 90. 20, 3 desetine. 60 dijeljeno 10 je 6. 6 puta 23. 6 puta 20 je 120, a 6 puta 3 je 18. 120 i 18 je 138. Nastojat ću sve brojeve pisati jedno ispod drugoga. Evo, jedna šestina da bude šezdesetina. 60 dijeljeno 6 je 10 i puta 1 je 10. Idemo dalje. 60 dijeljeno 4 je 15 i puta 3 je 45. 60 dijeljeno 2 je 30 i puta 1 je 30. I 60 dijeljeno 5 je 12 i puta 6 je 72. E sad, kad smo sve ove razlomke prikazali u obliku sa istim nazivnicima, samo gledamo brojnike. Tko ima manji brojnik, taj onda i manji. Gdje je najmanji brojnik? Evo ga, 10 šezdesetina. Zaokružit ću ga. To je ovaj broj jedna šestina. Znači, 10 šezdesetina je isto što je jedna šestina. Kad budem pisao rješenja, pisat ću ih u ovom ovdje obliku. Jedna šestina je najmanji broj. Stavit ću ga prvog i stavit ću da je manji od sljedećeg koji dođe po redu. Ko je sljedeći? Gledam brojnike. Evo ga, 30 šezdesetina. To je zapravo broj jedna polovina, odnosno, kako je zadan? 0,5 desetinki. 0,5. Što je manje od, ko je sljedeći? 45 šezdesetina, to je 3 četvrtine. Ko je sljedeći? Ovaj, 72 šezdesetina, to je 1,1 petina. I ostala su još ova tri broja. Među njima je najmanji ovaj 90 šezdesetina, odnosno 3 polovine. Zaokružit ću ga da znam da sam ga iskoristio. I još ova dva. Sljedeći je 160-ina, odnosno 5 trećina. I sad ću izbrisati malo ovu jedinicu da mi ne smeta. Da mi stane zadnji, najveći broj je 138 šezdesetina. Zadan je u obliku mješovitog broja 2,3 desetine. Evo ga. Poredali smo sve ove brojeve od najmanjeg prema najvećem i riješili zadatak. A u sljedećem zadatku moramo preračunati mjerne jedinice. Jedan metar prikazati u obliku kilometara. Znamo da kilometar ima 1000 metara. Što to znači? Da je metar 1000 dio kilometra, znači jedan metar je 1 kroz 1000 kilometra. Vrlo jednostavno. 5 cm u decimetre. Decimetar je veća mjerna jedinica i 1 decimetar sadrži 10 cm. Što znači da 1 cm je 1/10 decimetra. A 5 cm je u tom slučaju 5/10 decimetra. Naravno, nećemo zadatak i rješenje ostaviti u ovom obliku. Zašto? Razlomak skratimo kad god je moguće. 5 i 10 možemo podijeliti sa 5 i dobit ćemo 1/2 decimetra. Milimetre u metre. 1 metar ima 1000 milimetara. Što znači da je 1 milimetar 1000 dio metra. A 425 milimetara je 425 puta 1 kroz 1000, što je 425 kroz 1000. Naravno, možemo skratiti. 425 i 1000 završavaju sa znamenkama 5 ili 0, što znači da su dijeljivi s 5, pa ćemo ih podijeliti s 5. Potom će se još jednom moći podijeliti sa 5, znači moće se podijeliti čak sa 25 odmah iz početka ako hoćete. Taj dio ostavljam vama da dovršite. Jedna trećina sata koliko je minuta? Jedan sat je 60 minuta.
Znači, jedna trećina sata, jedna trećina od 60 minuta. Možemo pisati postupno. Jedna trećina puta 60, pa ćemo vidjeti koliko je to. Kratimo 3,60, zato što je 60 kao da piše 60 kroz koliko? Kroz 1. Kratimo sa 3, 60 dijeljeno 3 je 20, a 3 dijeljeno 3 je 1. 1 puta 20 je 20 minuta. U nazivniku bi trebalo pisati 1, naravno jedinicu ne moramo pisati. Pisat ćemo puni tekst, 20 minuta. 70 sata u sekunde. Ako 1 sat ima 60 minuta, a minuta 60 sekundi, tada 1 sat ima za svaku minutu 60 sekundi, pa se pomnoži i dobijemo 3600. Ono što mi sada trebamo napraviti je vidjeti 70 od sata, koliko je sekundi. Znači, ovdje ću napisati postupak, pa ću ovdje upisati samo rješenje. To je 70 puta 3600. Možemo li kratiti? Možemo. 10 i 3600 sa 10. Ovdje dobijemo 1, a ovdje se izgubi samo jedna nula. I dobijemo 7 puta 360. To ćemo i pomnožiti. Prisjetit ćemo se pisanog množenja. Bolje je, budući da je sve jedno, pišemo li 7 puta 360 ili 360 puta 7, bolje je da drugi faktor ima manje znamenki. Kako se zove to svojstvo kad mijenjamo mjesta faktorima? Komutativnost. I pritom rezultat ostaje isti. 7 puta 0 je 0. 7 puta 6 je 42. Pišem 2, pamtim 4. 7 puta 3 je 21 i onih 4 je 25. 2520. Dakle, 70 sata je 2520 sekunda. Riješen zadatak. U petom zadatku imamo malo više pribrojnika faktora i zapravo malo više računskih operacija. Krenimo od A zadatka. 1,1 polovina plus 2,2 trećine i plus 1 četvrtina. Samo izbrajanje, dakle, može sve u jednom komadu. Ali prvo, mješovite brojeve prikazujemo u obliku razlomka. 1,1 polovina. 1 puta 2 je 2 i 1 je 3. Dakle, imamo 3 čega? Polovine. Plus 2 puta 3 je 6 i 2 je 8. 8 trećina. Dakle, 2,2 trećine je 8 trećina. I plus 1 četvrtina. 2, 3, 4 su nazivnici od kojih moramo naći najmanji zajednički višekratnik. Dakle, 2, 3, 4. Mali su brojevi pa idemo na pamet. Uzmimo najvećeg od njih, 4, i pogledamo jesu li možda svi sadržani u njemu. 2 je sadržan u njemu jer 2 puta 2 je 4, ali 3 nije. Onda ga množimo s 2. 4 puta 2 je 8. 3 i dalje nije, znači 8 nije djeljivo s 3. Sljedeći iznad, znači imamo 4, 8 pa 12. E, 12, odlično. 12 se može podijeliti i sa 4, i sa 3, i sa 2. I to je naš zajednički nazivnik. 12 dijeljeno 2 je 6 i puta 3 je 18. Prepišem plus. 12 dijeljeno 3 je 4 i puta 8 je 32. I prepišem plus. 12 dijeljeno 4 je 3 i puta 1 je 3. Vrlo jednostavno, zbrojimo sve ovo što imamo u nazivniku. 18 i 32 je 50 i još 3 je 53 kroz 12. Provjerimo mogu li se skratiti brojnik i nazivnik. Samostalno provjerite, ne mogu. A potom prikažimo rezultat u obliku mješovitog broja. 53 dijeljeno 12 je 4. 4 puta 12 je 48 i do 53 je 5. 4,5 dvanaestina. Riješen zadatak. U B primjeru imamo množenje. Množenje ide brže. Prvo se krati. Što se da kratiti? Neki brojnik i neki nazivnik. Evo ga. 5 i 5. Podijelimo s 5 i dobijemo 1 i 1. Možemo li 4 i 6? Možemo s 2 i dobijemo 4 dijeljeno 2 je 2, a 6 dijeljeno 2 je 3.
Mogu li ovaj dva iz ovog nazivnika kratiti s ovim dva iz ovog brojnika? Možemo. Jer kad god je množenje, nije bitno da su nam naši faktori jedan pored drugoga. 2 dijeljeno 2 je 1 i 2 dijeljeno 2 je 1. Sad ćemo napisati lijepo što je ostalo. 1 puta 1 puta 1 puta 1. Pa to je 1. Nema veze, sve pišemo. Što je u nazivniku? 1 puta 3. Svaki prirodan broj ima nazivnik 1. Dakle, 1 puta 3 puta 1 puta 1. I rješenje je u brojniku kad izmnožimo sve brojeve dobijemo 1, a u nazivniku 3. Riješen zadatak. Što kad imamo oduzimanje i zbrajanje bez množenja? I to možemo odmah svesti na zajednički nazivnik. Nisu komplicirani brojevi. 10, 15 i 6. Krenimo od najvećeg 15 i provjerimo. Može li se 15 podijeliti i sa 10 i sa 6? Ne može. Onda idemo 15 puta 2, pa 15 puta 3. 15 puta 2 je 30. 30 se može podijeliti s 10. Rezultat je 3. I 30 se može podijeliti sa 6. Odlično. Našli smo naš zajednički nazivnik 30. 30 dijeljeno 10 je 3 i puta 7 je 27. Prepišemo znak minus. 30 dijeljeno 15 je 2 i puta 4 je 8. I plus 30 podijeljeno sa 6 je 5 i puta 5 je 25. Nazivnik 30 se prepiše, a brojnik zbrojimo. I oduzmemo šta god treba. Idemo redom. 27 minus 8 je 19 i plus 25 je 44. Dvije stvari. Skratiti i prikazati u obliku mješovitog broja. Može li se skratiti? Oba broja su parna, pa možemo podijeliti s 2. 44 dijeljeno 2 je 22, a 30 podijeljeno s 2 je 15. Dalje više nemaju zajedničkog dijelitelja, znači ne mogu se kratiti, ali se mogu prikazati u obliku mješovitog broja. 22 kad podijelim s 15 je 1, 1 puta 15 je 15 i ostane još do 22 7 petnaestina. Riješen C zadatak. I još D. Zbrajanje plus dijeljenje. Dijeljenje i množenje uvijek imaju prednost. Znači, ovaj pribrojnik 2,3 četvrtine će čekati. Što znači da ga moramo prepisati. Prvo ćemo ga prikazati u obliku ovaj mješoviti broj u obliku razlomka. 2 puta 4 je 8 i plus 3 je 11. Dakle, 2,3 četvrtine je 11 četvrtina. Plus 1,5 šestina, tu je dijeljenje, znači ovaj broj prvi se zove dijeljenik. 1 puta 6 je 6 i plus 5 je 11, 11 šestina. Ovo već je razlomak, ne trebamo ga prikazivati, pretvarati iz mješovitog u razlomak, kad već je pravi razlomak. No, računska operacija dijeljenja se prikazuje u obliku množenja, pa ćemo to odmah učiniti. Tako da dijelitelju zapišemo recipročnu vrijednost, zamijenimo mjesta brojnika i nazivnika. Recipročna vrijednost od 2/3 je 3/2. Dakle, prvo ćemo množiti, ali na početku prepišemo ovih 11 četvrtina, pišemo plus i sad prije samog množenja možemo kratiti jedan brojnik, jedan nazivnik. 11 i 2 se ne mogu skratiti, ali 3 i 6 mogu sa 3. 3 dijeljeno 3 je 1, a 6 dijeljeno 3 je 2. Koliko smo dobili? Množimo brojnike. 11 puta 1 je 11, a 2 puta 2 je 4. 11 četvrtina plus 11 četvrtina. Je li to 22 kroz 8? Odgovor je ne. Nazivnik prepišemo, budući da je zajednički nazivnik upravo isti kao ova dva. 4 dijeljeno 4 je 1 i puta 11 je 11. Plus 4 dijeljeno 4 je 1 i ovih 11 je 11. 22 četvrtine je rješenje. Naravno, možemo ga iskratiti sa 2. Brojnik 11, 22 dijeljeno 2 je 11, a nazivnik 4 dijeljeno 2 je 2. Kad podijelimo 11 sa 2, dobijemo 5 cijelih i još je ostala 1/2. Riješili smo nekoliko malo kompliciranih primjera
I još nam slijedi jedan sa zagradama, a onda idemo malo i na jednadžbe. Šesti zadatak pod A i pod B. Pogledajmo, vrlo slično. Samo što ovdje imamo jednu zagradu viška u odnosu na ovaj ovdje zadatak. I to bitno mijenja rezultat. Kad imamo zagrade, prvo računamo ono što je u zagradama. Dakle, 2/3 plus 1/1, prvo računamo, znači zbrajamo, ali mješoviti broj 1/1 moramo prikazati u obliku razlomka. 2/3 sam prepisao, 1 plus puta 5 je 5 i 1 je 6. Dakle, 1/1 je zapravo 6/5. Množim, u ovoj zagradi imamo 3/4 minus 1/2. Možemo ih odmah svesti na zajednički nazivnik, 4. Ja? Od 4 i 2 je 4 jer 2 je sadržano u 4. 4/4 je 1, puta 3 je 3. Minus 4/2 je 2 i puta 1 je 2. Pitanje, je li ova zagrada bila potrebna? Ovdje je, ali ovdje više ne. Od 2 člana koja su se oduzimala, dobili smo 1 razlomak. Nije više bilo potreba za zagradom, ali kad je već tu, neka bude. Sad znamo da kad zbrajamo ova dva broja, ta dva razlomka, da nam u sljedećem koraku neće biti potrebna zagrada jer ćemo ih svesti na zajednički nazivnik. Od 3 i 5. Ti brojevi su relativno prosti, znači nemaju zajedničkog djelitelja, pa je zajednički nazivnik 3 puta 5, 15. 15/3 je 5, puta 2 je 10. Prepišemo plus i 15/5 je 3, puta 6 je 18. Puta. Ovaj ovdje desni dio lako izračunamo. 3 minus 2 je 1, dakle 1 kroz 4. Nastavimo. 10 plus 18 je 28 petnaestina, množim s 1/4. Prije množenja možemo kratiti unakrsno jedan brojnik, jedan nazivnik. 28 i 4 se mogu skratiti s 4. 4/4 je 1, a 28/4 nije 8, nego 7. 7 puta 1 je 7, kroz 15 puta 1 je 15. Riješen zadatak. B primjer ostavljamo vama da ga riješite. Pazite, hoćemo li isto kao ovdje oduzeti ova dva broja prvo? Ne. 3/4 je sa znakom množenja povezano s ovom zagradom. Znači, kad izračunamo zagradu, kad dobijemo jedan razlomak, pomnožimo ga s 3/4 i potom oduzmemo 1/2. Rješenje bi trebalo biti 9/10. Riješite ga sami. A u 7. zadatku moramo odrediti nepoznanice A, B i C. Nepoznanice smo nazvali x. X minus 5/6 je 1/2. Znate kako je najjednostavnije? Uzmimo i složimo jedan izraz jednakosti sa brojima recimo 2, 3, 5. Računska operacija minus ne može 2 minus 3, nego 5 minus 2 jednako je 3. X je se nalazi na mjestu gdje je broj 5. Kako bismo 5 dobili od brojeva 2 i 3? 5 je 2 plus 3, što znači da je x 5/6 plus 1/2. To je jedan od načina i izračunajte ovo sami. Kad imamo množenje, 1/4 puta x je 1. Opet možemo složiti neki izraz, ali kad je kod množenja i dijeljenja zgodnije brojeve 2, 3 i 6. Jer 2 puta 3 daje 6. I vidimo. X se nalazi na istom mjestu gdje je i broj 3. Kako broj 3 dobiti od brojeva 2 i 6? Nije 2/6, nije ni 2 puta 6, nego i 3 je 6/2. Ako je 3 6/2, onda je x 1/1. Ovo izračunajte samostalno. Dijeljenje prebacimo u množenje. Recipročna vrijednost od 1/4 je koliko? 4/4. I ovdje će vam rješenje biti 4. Evo, to sam vam pomogao. Ovdje isto. X 2/1 jednako je 3/10. Opet, brojevi 2, 3, 6. 2/3 je 6. Ne, to nije točno. Ne mogu tako, nego 6. Evo ga, x je 6 podijeljeno sa 2 je 3. E, to je točan izraz. X se nalazi na mjestu broja 6.
Kako broj 6 dobiti od 2 i 3? Tako da 2 i 3 pomnožimo. Znači 6 je 2 puta 3. Znači x je 2,1 puta 3 desetine. Evo ga. Ovo je jedan lagani zadatak u kojem sam vam samo dao upute. Budući da se na kraju sve svodi na osnovne računske operacije, dovršite A i C zadatak sami. A sada 8. zadatak, a daću onda upute kratko i za 9. U jednom nespremniku 14,1 litre nafte, a u drugom 3,1 manje nego u prvom. Koliko je nafte u drugom spremniku? Znači, za 3,1 manje. Nije rečeno da je 3,1 puta manje. Znači, moramo uočiti razliku kad je za neki iznos manje i kad je nekoliko puta manje. U drugom je 3,1 manje, znači da bismo izračunali koliko je nafte u drugom spremniku, moramo oduzeti 14,1 litre minus 3,1 litre. Vrlo jednostavno, mješovite brojeve prvo prikazujemo u obliku razlomka. 14, koliko ima trećina? 14 puta 3 je 42 i još ova jedna su 43 trećine. Minus 3,1, 3 puta 4 je 12 i ova 1 je 13, minus 13/4. Razlomke oduzimamo tako da ih prvo svedemo na zajednički nazivnik. Od 3 i 4 zajednički nazivnik je 12. 12 dijeljeno 3 je 4. 43 puta 4, idemo na pamet. 40 puta 4 je 160, a 3 puta 4 je 12. 160 i 12 je 172. Minus. 12 dijeljeno 4 je 3. 13 množimo s 3, opet na pamet. 10 puta 3 je 30, a 3 puta 3 je 9. 39 je 39. I koliko je ovo kad se oduzme 133 dvanaestine. Naravno, od vas očekuje da riješite zadatak do kraja. Što to znači? Provjerite mogu li se kratiti ove dvije vrijednosti i prikažite ovaj izraz u mješovitom obliku. Biće negdje oko 11 litara nafte. Što biste učinili? Da imamo dodatno pitanje. Samo da se vratimo i da vidimo koliko je nafte u drugom spremniku. Dakle, u drugom spremniku je ovoliko litara nafte. A sada imamo dodatno pitanje. Koliko je litara nafte u oba spremnika? Tada bismo trebali zbrojiti koliko je u prvom spremniku, 14,1 litre, plus 133 dvanaestine litre. I to je onda vrijednost koliko je nafte u oba spremnika. Naravno, očekuje se rečenica pisana tu. Upute za 9. Vrlo jednostavan zadatak. Opseg kvadrata je 3,1 cm. Kolika je duljina stranice? Što je opseg? Opseg je zbroj svih stranica. Budući da se radi o kvadratu, opseg je 4 puta duljina stranice. A što ako imam opseg? Kako ću onda dobiti duljinu stranice? Opseg što? Dijelimo sa 4. To nek vam ostane za domaću zadaću. Sljedeći zadatak nije težak. Marko putuje na more. Put je dug čak 657 km. Ako je Marko prešao 7/9 puta, koliko kilometara još mora prijeći? Možemo na dva načina. Prvi način je da vidimo koliki je put do sada prešao, izražen u kilometrima. 7/9 puta, možemo kao reći 7/9 od cijelog puta, od je koja računska operacija? Množenje. Znači 7/9 množimo sa 657. Možemo li kratiti 657 i 9? Da vidimo. 6 plus 5 je 11 i 7 je 18. Zbroj znamenaka je 18, dijeljiv je s 9. Znači da je i ovaj broj dijeljiv sa 9. Podijelite ga sami. Trebali biste dobiti 73. Znači kad kratimo, dobijemo 73. I 7 puta 73 ćete dobiti 511. Što predstavlja broj 511? Marko je prešao 7/9 puta, odnosno 511 km. Nije pitanje koliko je kilometara prešao, nego koliko mu je ostalo. Znači, od ukupnog iznosa od 657 km,
moramo oduzeti 511 km i dobit ćemo 146 km. I pišemo odgovor, Marko mora preći još 146 km. Možemo i na drugi način. Gledajmo. Ako je prešao 7/9 puta, koliko onda devetina mu još ostalo do kraja, do cijelog puta? Još 2/9. Znači, trebali bismo samo izračunati koliko je 2/9 od 657. Kad kratimo 9 i 657, tu ostane 1, a 657 dijeljeno 9 je 73. Pomnožimo 2 puta 73, rezultat je 146 km. Još brži postupak. Naravno, pisana rečenica, Marko mora prijeći još 146 km. U nastavku zadatak s natjecanja. I zadnji zadatak. Ovakav je bio sličan na županijskom natjecanju prije nekoliko godina. Pero i Jure mogu zajedno pojesti čokoladu za 12 minuta. Pero pojede 3 puta više čokolade od Jure za isto vrijeme. Za koje će vrijeme Jure pojesti sam čokoladu? Zadatak djeluje kompliciran, no ako ga promatramo na ispravan način, onda i nije toliko težak. Naravno, može se riješiti na nekoliko različitih načina, ja ću pokazati samo jedan. Znači, Pero u principu pojede 3 puta više čokolade od Jure za isto vrijeme. Što možemo ovako skicirati? Ako Jure pojede ovoliki iznos čokolade, Pero pojede 3 takva iznosa. Znači, 3 kvadratića. Što to znači? Nakoliko, ako je ovo cijela čokolada, na koliko dijelova smo je podijelili? 1, 2, 3, 4. Znači, da je u ovih 12 minuta Pero je pojeo 3/4 čokolade, a Jure 1/4 čokolade. I sad će se zadatak biti svesti na nešto vrlo jednostavno. Pazimo ovo. Juro je pojeo 1/4 čokolade za 12 minuta. Pitanje je, za koliko minuta će Jure sam pojesti tu čokoladu? 1/4 za 12 minuta, pa još 1/4 za još 12 minuta, pa još 1/4 za još 12 minuta i još 1/4 za još 12 minuta. Time je pojeo sve 4/4 čokolade za koliko? 12, 12, 12, 12, kad se sve zbroji, za 48 minuta. Mislim da ovo nije bilo teško. Pišemo odgovor, Jure će sam pojesti čokoladu za 48 minuta. Naravno, u ovakvim zadacima na natjecanjima bi bilo dobro da napišete i koju rečenicu da se vidi na način kako ste razmišljali i što ste zbrajali i zašto. Evo, toliko, želimo vam sve najbolje na ispitu i vidimo se dalje u sljedećoj nastavnoj jedinici.